obično krajem godine, na ovaj put zbog pandemije koronavirusa, 6 mjeseci kasnije, Hrvatski školski sportski savez od svog osnutka 2006. godine dodjeljuje nagrade najboljim školskim sportskim društvima. Što se tiče današnje svečanosti, naravno da sam i sam zadovoljan što je održavamo, iako kasnimo, mi nju u pravilu održavamo krajem kalendarske godine, neću kukat, prošla je godina bila takva kakva je bila. Mi smo sada već u 15. godini postojanja Hrvatskog školskog saveza, održavamo ovu svečanost za prošlu godinu. Pitaju nas kako dajete nagrade kad nije bilo nekakve velike aktivnosti. Ne dajemo mi nagrade za jedan dan, jedan tjedan i jedan mjesec. Mi dajemo nagrade za dugogodišnji rad u školskom sportu, a to ste vi doprinesli razvoju našeg školskog sporta, da smo u ovih 15 godina, kad smo krenuli 2006. došli na ovaj nivo na kojem smo sada. Kako je zadovoljan sa suradnjom sa školama diljem Hrvatske? Pa ovisi o programu, ali uglavnom to prilično dobro ide, jer su recimo naš program univerzalne sportske škole jedinstven u cijeloj Hrvatskoj, on se tako provodi u cijeloj Hrvatskoj, vježbovnica. Naši su svi programi jedinstveni za Republiku Hrvatsku i onda je lako biti zadovoljan jer i povratni efekat dobivamo vrlo sličan, dakle vrijedan i uredan. Vrijedna su djeca, kolege stručno rade i onda smo mi zadovoljni. Tri osnovne škole podijelile su 3. mjesto u kategoriji za najbolje školsko sportsko društvo osnovnih škola u godini 2019-2020. To su škole Bogumila Tonija iz Samobora, Ivana Gundulića iz Dubrovnika i Pujanke iz Splita. 2. mjesto osvojila je škola Brajda iz Rijeke, dok su se titulom najboljih okitili učenici osnovne škole Čakovec. Je li bilo teško osvojiti nagradu? Naravno da je bilo teško osvojiti, velika je konkurencija, ima jako puno dobrih škola koji dobro rade, jako puno dobrih učitelja koji puno rade sa djecom, imamo jako puno programa koje možemo provesti, naravno da smo ponosni na ovu nagradu. Ovo nam je prvo mjesto, imamo u svojoj vitrini 2, ajmo reći, srebrne medalje. 2 puta smo bili drugi u Hrvatskoj, evo ovo nam je prvi put da smo najbolji u Hrvatskoj. Pa mogu reći da smo sudjelovali praktički u svim sportovima, mi smo dosta velika škola, imamo 800 učenika, 2 smo učitelja tjelesne zdravstvene kulture i jednostavno pokušavamo djecu približiti svim sportovima, odnosno sve sportove djeci. Prijavili smo sve sportove koje nam se nude i u konkurenciji dječaka i u konkurenciji djevojčica. Prijavili smo i 5. i 6. razrede i 7. i 8. a najveći uspjeh smo postigli iz gimnastike gdje smo bili prvi u državi sa dječacima. Dječaci u krosu nam bili prvi u državi, imali smo virtualnom plesovom šovu. Djevojčice koje su bile najbolje u državi, imali smo natjecanje iz badmintona na državnoj razini, imali smo natjecanje iz stolnog tenisa na državnoj razini, tako da ne nabrajam dalje, imali smo puno natjecanja. Još je veća konkurencija bila u borbi za najbolje školsko sportsko društvo srednjih škola. Čak su 4 škole podijelile 3. mjesto. To su gimnazija iz Dubrovnika, gimnazija Matije Antona Reljkovića iz Vinkovaca, gimnazija iz Požege te srednja škola Novska. Iako je Novska u posljednje vrijeme u centru pažnje zbog razvoja gaming industrije, ovo priznanje srednjoškolcima dokaz je kako je sport ima važnu ulogu među mladima. Uvijek su ovakva priznanja, pogotovo kad živite i kad radite i kad dobijete priznanje u sredini u kojoj živite i radite, onda je to zasigurno jedno od najljepših priznanja. Moram istaknuti, ovo je priznanje za osvojeno 3. mjesto u konkurenciji od 436 školskih sportskih društava u Hrvatskoj. Dakle, jedno školsko sportsko društvo u Novskoj, u jednoj maloj školi, u odnosu na sve ostale velike škole, je u toj konkurenciji zaista izuzetno priznanje. Koliko je teško motivirati učenike u srednjoj školi da se bave sportom? Iz životnog iskustva koje je više od 40 godina, mogu reći da se takve navike mogu stvoriti i da se djeca, odnosno mladići i djevojke, mogu usmjeriti i u srednjoj školi u određene sportove i da nikad nije kasno, znači, za takvo nekako usmjerenje, uključivanje u sport i stvaranje tih životnih navika. Imam jednu ovakvu definiciju kad mi učenici dolaze u prvi razred srednje škole, pa ih na neki način, ja kažem, nekakav motivacijski govor. Pa onda kažem učenicima, ako želite znati razliku između onoga kakvi ste danas i kakvi ćete biti za 5 godina, pročitajte dobre knjige. To vrijedi za profesore hrvatskog jezika. A onda im kažem, ali ako želite
znati razliku između onoga kakvi ste danas i kakvi ćete biti nakon 40 godina. Izaberite sport i bavite se sportom, bilo koji sport. U dugogodišnjem nadmetanju za najbolju sportsku srednju školu između Zagrebačke športske gimnazije i Prirodoslovne škole Vladimira Preloga iz Zagreba, ovaj put je titula otišla školskom sportskom društvu Labos iz Preloga. Mi imamo i sportsku dvoranu koja je građena za univerzijadu, izvanredne nastavnike, izvanredno razumijevanje za sport i za sport kao pretiču zdravlja kod svih ljudi, posebno kod mladih ljudi koji su u razvoju. To su naša djeca prepoznala i upravo sudjelujemo u svim mogućim natjecima koje god se organizira i ko god organizira, mi sudjelujemo. Ovo je naše prvo sada osvajanje ovakvog zajedničkog prvog mjesta. Do sada smo uvijek gledali leđa Špogiju. Špogi je sad i rekao malo prije, prvi puta da smo mi drugi. Ovo je fantastičan rezultat, upravo zato što je Špogi sada iza nas. Mislim, to je sada, jer mi smo Špogi gledali na velikoj udaljenosti. Sada smo došli blizu, ovaj puta čak i preskočili. Mada vjerujem da će ta utrka dalje trajati prsa u prsa. Za dugogodišnji stručni rad i djelovanje te izniman doprinos u razvoju školskog sporta u nas, nagradu za životno djelo dobio je umirovljeni profesor Zvonimir Halamek, koji je 55 godina vezan u sport i sportska zbivanja. Izuzetno emotivan trenutak, dakle to je stvarno kruna mog profesionalnog rada u dijelu školskog sporta. Što je čar sporta? To je pitanje koje ne mogu odgovoriti. U to se zaljubiš, isto kao što se u ženu zaljubiš, ali sport je svaki put i iznova privlači i daje ti neku novu motivaciju, novu snagu za rad dalje u sportu. Što mu je bilo teže, baviti se sportom ili voditi programe vezane u sport? Ne mogu reći da mi je bilo teško i jedno i drugo. Zadovoljstvo je bilo raditi i jedno i drugo. Ja sam, rekao sam, zadovoljan, sretan što sam mogao raditi posao koji sam volio raditi. I nisam doživljavao to posao kao to je što moraš, nego to je što želiš. Hajmo još nešto, hajmo još nešto. Dodatno raditi, novo osmisliti sa kolegama, razgovarati, osmišljavati planove i programe koji bi pružili djeci da se što aktivnije uključe u zdrav život, u aktivno vježbanje. I tome mislim da sam donio dao svoj doprinos. Danas nam je puno toga dostupnije, ali nažalost daleko se manje bavimo sportom. Daleko manje sportskih aktivnosti koje uključuju djecu. Danas su ekrani, nažalost, pretekli tu želju za druženjem, želju za nekim zajedništvom, jer sport nije samo fizičko vježbanje. Dakle, to je i onaj socijalni moment koji je izuzetno bitan, a koji se, bojim se, danas gubi. I pogotovo sad u ovo doba pandemije, kad nam se to zahvatilo, mislim da je to, da ćemo posljedice toga osjećati sigurno još 10 godina, ako ne i više. Hrvatski školski sportski savez dodijelio je posebna priznanja partnerskim institucijama i tvrtkama za doprinos razvoju školskog sporta, poput Ministarstava turizma i sporta, znanosti i obrazovanja, hrvatskih branitelja i unutarnjih poslova. Priznanja su dobili i Hrvatski zavod za javno zdravstvo, Agencija za odgoj i obrazovanje, Nestle, Hrvatski džudo savez i Sportska televizija.